Lijep pozdrav svima i dobrodošli na moj YouTube kanal. Moje ime je Ljilja, imam 52 godine, supruga sam, domaćica i majka šestero djece. Na ovom YouTube kanalu bavit ću se problemima žena u najboljim godinama, odnosno žena koje su prešle 35. S obzirom da se žene već nakon 35 godina susreću sa raznim kako fizičkim, tako i emotivnim problemima. Stoga mi ćemo ovdje razgovarati o njima. Uče nas kako biti lijep, pametan, uspješan i mlad, a niko nas ne uči kako biti lijep, pametan, uspješan, star. Uče nas kako izgledati mlado, kako biti što mlađi, a niko nas ne uči kako ostariti. Dakle, drage moje dame u najboljim godinama, dobro mi došle na ovaj YouTube kanal. Nadam se da ćemo se ugodno družiti. Za sva vaša pitanja tu sam. Možete me ili ostavite komentar ili možete me kontaktirati na podatke koji će se nalaziti u opisu ovog videa. Sljedeći video slijedi već u nedjelju. Namjera mi je svake nedjelje postaviti novi video, možda čak i češće. Uglavnom nedjeljom će biti sigurno, stoga kliknite ono dugme subscribe ili pretplati me kako biste dobile obavijest kad postavim sljedeći video koji će se baviti temama koje muče sve nas žene u najboljim godinama. Drage moje dame, dobro mi došle, nadam se da ćemo se ugodno družiti. Do sljedećeg videa, lijep pozdrav svima i ostajte mi zdravo. Ćao!